postojeći zakon propisuje zastarevanje za krivična dela počinjena pre 2002. godine, čime se onemogućava izručenje Josipa Perkovića. Predsjednik Hrvatske Ivo Josipović slaže se da je ova zemlja očito napravila nešto što nije bilo potpisano i dogovoreno. Zato se zalaže za promjenu zakona prema načinu i dinamici koji budu dogovoreni sa Europskom komisijom. I naši su građani od Europske unije očekivali dobrobit, a ne sankcije. Prema tome, osobno se zalažem za to da se zakon što prije promijeni i da njegova primjena bude onako kako prihvaća i sama Europska unija. Premijer Zoran Milanović poručio je da će biti izmjena, ali onako kako želi Hrvatska, jer sa njom, kako je rekao, niko ne može da briše pod. Zakon će stoga stupiti na snagu 15. jula 2014. godine. Ne vjeruje da će biti sankcija, sa čim se slaže i hrvatski ministar pravde, Orsat Miljenić. On je rekao da građani neće ostati niti bez jednog evra zbog ove situacije. Opozicija, sa druge strane, već se obratila za pomoć. Lider Hrvatske demokratske zajednice, Tomislav Karamarko, razgovarao je sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel, od koje je zatražio da spriječi najavljene sankcije.